Evo danas ćemo testirati ove kineske Playstation 2 proizvode da vidimo li tu i radi. Ovo je obična memory kartica, nadamo se da radi. E sad ovo me baš zanima HDMI adapter. Imam ovaj, ali on je poprilično loš. Najobičniji kineski, ovo je kao malo bolji kineski. Ali pomoću njega možemo zaobići AV kabel za Playstation 2, pa me zato zanima je radi. Ako koristimo ovaj i dalje je potreban AV kabel. I imamo još modiranu memory karticu za Playstation 2 sa onim Free MC bootom. Znači već je modirano kao samo ubacimo. Pa sam na USB ubacio onako dvije igre čisto da provjerimo da li radi. A ako radi onda ću nabaviti i hard disk pa i njega ubaciti pomoću adaptera za Playstation 2 Slim jer ne može kao u FET samo ući. Idemo sad ovo sve pospat, pa ćemo mi testirat. Kada smo već tu da mi sve ovo usput unboxamo? Kineski najlon. Jeste ga usko napravili. Imamo kao neko uputstvo. Simpatično. A ima nešto kao unutra, kaže malo bolje kinesko. Ja sam ovu kartu sam ovako u vakumirani najlon. Cool. Jel ja, možemo ovo ikako otvoriti da ne uništimo kutiju? Nope. Ha. Ah, ček, ček, aj sad izvući iz ovog. Skoro pa čitavo. Idemo mi sad to probat. Aj, prvo ćemo postaviti ovaj adapter. Jedan kraj ide u sam adapter, a USB da ne koristite nikav adapter za struju, bolje stavite u USB port na samoj konzoli. I onda je li kako su rekli HDMI ide ovdje unutra, ali treba obaviti i jednu postavku na Playstationu, ja sam neće obavio pa ću vam pokazat. Aha, i onda ovaj dio u Playstation. Hm, ali ovo mogli bolje napraviti, ajde ovak ću da bi izbjegli AV kabelom. Ja sam okrenuo na dobru stranu, pojma nemam. Sad će mi to već uštekat. Aha, evo ga. Nije dovoljno razvaljeno ono prvi put jebi ga. I ajde sad USB. Eh, to bi sad trebalo bit to. Idemo mi ubosti dvije memoriske. Koristimo onaj Call of Duty TV kad je dobre veličine, uglavnom, za ovo što mi sad trebamo. Na velikim televizijama slik se razvuče i ne izgleda opće dobro. Dvije memorijske. Imamo još jedan USB za uštekat i joystick. Sad ćemo i to obavit. Evo ga, USB s dvije igre. To je čiz, da radi. I još kontroler. Meni je skrivan bolje ovaj slim model nego fat, ali slim je kao malo teži za modirat. Eh, valjda smo mi sve ove kablovčine sad pušte kavali. Sad idemo mi testirat radili. Evo da ne bude da je fake, čini se da adapter radi. Iznenađuće, sad rade kartice. E da radi ova modirana kartica, to me zanima to je nešto rečeno, treba Opel Launch, konfigurator, USB Advance, e sad ja trebam ovdje snaje šta točno treba kod mene na usb pa a vidimo je li uopće išta očitava, browser. ste imamo dvije kartice, Ove je ova s smodi, I ovo sam stavio da imamo za save, da, there is no date, dobro, to je za sad, okay. E, da imamo sam šta ovdje, jel ovo treba pokrenut. Na ovu kartu su smislim kinezi već ubacili mod preko Opela. Disk drive not detected, eh, trebamo namjestiti da mi detektira USB. Evo ga namješteno, samo trebate ići u postavke, settings i najbolje, ako imate preko USB-a, ali bolje preko hard diska. I čim će meni još jedan joystick crknut, eh kvaliteto moja. Malo oće, malo neće. USB device stavite na manual, HDD ostavite na automatski. I na ovo default ja stavim USB games, ako je kod vas preko diska, onda stavite HDD games. Ok, i na games list, e sam još da vidim što mi ne učitava igre s USB-a, jesam ja li stavio dobar format. Preko USB-a jako, jako sporo učitava od kad se ovrti. Definitivno za video nabavljam hard disk. Pa ću ja ponovo pokrenuti ovaj proces, znači što se tiče USB se definitivno rate preko hard diska, nikako preko USB-a jer je jako sporo. Evo, sam sam baš pročio na internetu da novije verzije OPL-a koje su ovdje ubačene ne podržavaju čitanje preko USB-a iz nekog razloga. Zato mi neću čitati igre preko USB-a. Hard disk trenutno nemam niti jedan nekim čudom morat na naruč, pa ćemo u sljedećem videu baciti igre preko hard diska koristeći ovaj adapter, pa se vidimo u tom videu.